I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobar dan. Ovo tjednu emisiju Mogu sve posvetit ćemo Karlovačkoj udruzi o kojoj često pišemo, ali koja zaista može ostvariti što god poželi. Barem su to do sada pokazivali. Riječ je o udruzi Slijepih uski, a glavna tema je pružanje usluga videćeg pratitelja osobama s invaliditetom. Udruga Slijepih uska nositelj je projekta pružanje usluge videćeg pratitelja osobama s invaliditetom, kroz koji slijepim korisnicima osigurava pružanje usluge videćeg pratitelja, što rezultira povećanjem socijalne uključenosti i podizanjem kvalitete života slijepih osoba. Projekt je započeo 12. lipnja 2019. godine, a traje do 12. lipnja 2021. godine. Financiran je sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda, razvoj usluge osobne asistencije za osobe s invaliditetom faza 2, operativni program Učinkoviti ljudski potencijali od 2014. do 2020. Njegovom realizacijom namjerava se povećati socijalna uključenost i dostupnost socijalnih usluga onima kojima je to najpotrebnije, potičući njihovo ravnopravno sudjelovanje u društvu. To su ljudi koji trebaju svakodnevno tuđu pomoć i asistenciju. Oni mogu sve, za njih granice stvarno istinski ne postoje. Vidjeli smo šta su oni sve u kadri napraviti i kakve osjećaje u nama pobudili, ali je činjenica da oni to sami ne mogu. Da bi mogli doći na ovakvo događanje, oni moraju imati asistenciju, moraju imati prijevoz, moraju imati pratnju. Ta cijela logistika košta jako puno sredstava koje sama osoba s invaliditetom u našem društvu nije mogućnosti sama realizirati, niti si to snositi te troškove. I zato postoje projekti Sva sreća, pa smo svi morali u udrugama koje radimo, sustavno se educiramo, radimo na sebi. To je jedan proces jako zahtjevan. Zakonske regule se kontinuirano mijenjaju, mi moramo biti stalno u toku. Financiramo se isključivo preko projekata i programa koje provodimo i ti projekti i programi zapravo nam daju jako puno toga. Uloga videćeg pratitelja podrazumijeva uslugu videće pratnje slijepim i slabovidnim osobama u radnjama za koje je vid nužan, primjerice orijentaciji i kretanju, pomoć pri čitanju ili pisanju, te općenito posredovanju bitnih informacija iz okoline na način da videći pratitelj slijepu ili slabovidnu osobu ne ugrožava ni na koji način, te da vodi računa o njenoj sigurnosti, ne utječući time na odluke ili slobodu izbora osobe s invaliditetom. Udruga Slijepih uska osobama s invaliditetom nudi pomoć pri zadovoljenju svakodnevnih potreba na svim razinama – zdravstvenoj, administrativnoj, edukativnoj, kulturno-zabavnoj ili sportsko-rekreativnoj – u skladu s individualnim potrebama korisnika. Potiče svoje korisnike na socijalizaciju i druženje, čime izravno utječe na poboljšanje kvalitete njihovih života i cjelokupnog psihofizičkog stanja. Vrijednost projekta pružanje usluge videćeg pratitelja osobama s invaliditetom je gotovo pola milijuna kuna, ali kako kaže tajnica uske Romije Radočaj Naglić, to je samo njegova normativna vrijednost. Njegova je socijalna vrijednost neprocjenjiva. Za ove osobe s invaliditetom koji su danas imale mogućnost pratnje, asistencije, prijevoza, da im se to asistira i pomogne prilikom sudjelovanja u kvizu, prilikom opisivanja kako izgledaju korice knjige, prilikom primjerice evo da im se kaže tko nastupa od osoba s invaliditetom, oni ih mogu čuti ali ih ne mogu vidjeti, jel? Da im se ispriča evo kako izgledaju korice od knjige, šta su motivi, što se vrti na slajdovima prezentacije koja je upravo bila predstavljena svim drugim građanima koji vide i to ne treba im pomoć oko toga. Tako da su benefiti tog programa nevjerojatni. Kroz program su zaposlene 4 osobe. Taj program pruža usluge za 15 korisnika na području cijele Karlovačke županije, a kada uzmemo u obzir koliki je opseg naše Karlovačke županije i da se ona prostire od Žakanja dolje do Slunja i nadalje, to je jako
veliko područje. Korisnici trebaju usluge na svakodnevnoj bazi, rade sa uslugama i o prijevozu i pratnji na odlasku liječniku na specijalističke liječničke preglede, komisije, ali i svakodnevne potrebe koje svi mi imamo u svakodnevnom življenju, poput nabavke namirnica, odlazak u poštu, u banku, rješavanje osobne dokumentacije. Jer osobe s invaliditetom imaju pravo sve to činiti sami, uz tuđu pomoć i asistenciju, biti integrirani u društvo, sudjelovati u društvenim, kulturno-umjetničkim i sportskim aktivnostima. Između ostalog, članovi USKE su tako imali priliku posjetiti Muzej Domovinskog rata na Turnju. Predsjednik USKE Mirsad Bečirović i sam je u mladosti bio sudionik Domovinskog rata, kao i cijela njegova obitelj, stoga mu ovaj muzej ima posebnu vrijednost. Udruga slijepih USKA niz godina surađuje sa Gradskim muzejom Karlovac, posebno sa ravnateljicom Hrvojkom Božić, i kontinuirano pratimo razvoj i pristupačnost za osobe s invaliditetom, a u našem slučaju za slijepe i slabovidne. Evo tako, bili smo pozvani na otvorenje Muzeja Domovinskog rata u Karlovcu. Kao rođeni Karlovčan izuzetno sam ponosan na ovaj muzej, naravno i on, moj jedan životni dio od 17. do 21. godine vezan je uz Domovinski rat i cijelu moju obitelj, svi su moji bili branitelji. I naravno da smo na jednu ovakvu stvar izuzetno ponosni, želimo da ovo bude jedna poruka, to je bar moj osobni stav za sve generacije koje će ovdje dolaziti od najmlađih pa do najstarijih, da se ovako nešto više nikad ne ponovi, jer kad izgubite život ili obitelj izgubi nekoga kroz te strašne događaje, to su vam traume za cijeli život. I evo, ponosni smo na ovo danas i na ovaj posjet. Evo, naša voditeljica čitateljskog kluba Romija Radoćo-Naglić i tajnica koordinatorica sa mnom u suradnji, i donijeli smo odluku da danas posjetimo u sklopu čitateljskog kluba Zola ovaj muzej i da malo našim članovima približimo taj Domovinski rat, da se ta povijest ne zaboravi. Istina o Domovinskom ratu tako je doprla i do onih koji ga nisu doživjeli, poput Elene Mrkonja, koja je o njemu slušala od obitelji, a ovom je prilikom čitala iz vodiča na Brajlovom pismu. Ovo je zanimljivo napravljeno, ovaj priručnik koji je napravljen kako bi mi isto koji ne vidimo mogli saznati više o stanju u našem gradu tokom Domovinskog rata, jer ja nisam to preživjela, ali moji su mi dosta pričali o tome i uvijek mi je, koliko god je strašno i tužno, ali opet i zanimljivo mi slušati o tome. Onda kad sam još tu malo pročitala i informirala se kako je ova zanimljivo isto zamisao, kako je taj hotel koji je prije bio Hotel Kalifornija, kako je preuređen u muzej, a opet je, koliko sam čula po opisima što su mi opisivala vidjeća prijateljica, da je dosta stvari ostavljeno kao prije da bi se vidjelo kroz kakve je sve strahote prošao grad, ali opet je i lijepo uređeno kako bi se to moglo što bolje doživjeti, i unutra je onako dosta lijepo, ima i tih isto zvučnih efekata koji dočaravaju isto kakvo je stanje bilo, tako da mene se lijepo dojmilo. Još snažnije su ovaj obilazak doživjeli oni koji su rat osobno iskusili, poput Nade Vidović, predsjednice Mreže slijepih žena USKA. Izabrali su baš mjesto gdje treba biti muzej. I jako mi je emotivno se osjećam sada, ne mogu, sve mi proživljavam one trenutke koje sam prošla tu kad smo bili u Karlovcu, to sve, ne znam, ne mogu, evo još sam sad pod dojmom. Evo i tu je i unuk sa mnom koji je sad malenije, i njegov tata je bio tih godina kad je počeo rat, i tako da to me sve nekako dirnulo, baš emotivno. USKA je poznata po nekonvencionalnim aktivnostima kojima je cilj integracija osoba s oštećenjem vida u društvo, pa su tako u suradnji s brigadirom u miru Dubravkom Halovanićem organizirali vožnju jednim vojnim vozilom od sjedišta udruge u Sokolskom domu do Muzeja Domovinskog rata na Turnju. Vožnja Pinzgauverom bila je nevjerojatno iskustvo za slijepe osobe. Organizirali su i posjet inkluzivnoj izložbi Gledam Dodirom u galeriji Vjekoslava Karasa.
Radi se o izložbi koja je u potpunosti prilagođena slijepim osobama, jer sve eksponate mogu dodirivati, a pored svakog umjetničkog dijela dostupne su i informacije na Brailleovom pismu za slijepe. Inkluzivna izložba bila je jedinstvena prilika da osobe s oštećenjem vida dožive umjetnost dodirujući eksponate, što najčešće nije dozvoljeno na klasičnim izložbama. Svoje iskustvo doživljaja ove izložbe podijelila je ovom prilikom mlada članica USKE koja je pohađala likovne radionice jedne od autorica izložbe Tanje Parlov, Elena Mrkonja. Znam kako je uvijek likovnost bila malo apstraktnija nama koji imamo oštećenje vida, ali sve se to da dočarati uz malo više truda ovakvom izložbom gdje se može sve opipavati, je to jako dobro dočarano. Većinu ovih skulptura sam mogla razaznati što se na njima nalazi i puno stvari za koje nisam znala kako izgledaju neke životinje, na primjer, mogla sam razaznati, mogla sam vidjeti na skulpturama ovdje i iako su mi ove apstraktnije skulpture bile malo teže za prepoznati, svejedno mi je bilo zanimljivo proučavati njihovu teksturu i što prikazuju. Iznimno zabavno i poticajno bilo je i druženje uz viseću kuglanu koju su Udruga slijepih USKA i Sportsko-rekreativni centar Labrador nabavili pod pokroviteljstvom Karlovačke županije. Cilj je, kao i u dosadašnjem radu udruge, poticanje svih članova društva na bavljanje sportom i različitim vrstama rekreacije. Naša misija je da se što više ljudi uključuju u sportsko-rekreativne aktivnosti kroz jedno druženje, jednu rekreaciju, zabavu, da bude opuštena atmosfera, da si olakšamo život i da naučimo jednu novu aktivnost kako bi si svaki dan olakšali život, jer dosta je život i onako u svakodnevnom smislu stresan, pa naravno da vam trebaju neke ovakve aktivnosti gdje ćete se rasteretiti svih svakodnevnih obaveza. Elena se do sada okušala u brojnim sportskim aktivnostima, no iako joj je klizanje aktivnost broj 1 i kuglanje je zabavno. Pa evo, ja sam prvi put zapravo, pa sam i ja sama trebala shvatiti. Nisam baš imala nikakvu taktiku, jednostavno sam puštala pa što bude, jer sam prvi puta i nisam baš ni vidjela prije kako to izgleda. A onda nakon nekoliko puta sam shvatila da trebam što više, kao po tom zvuku gdje ih čujem da oni se ruše, kao malo desno od toga, pa da onda kugla kad se vraća da ih ruši. Pa sad, ali dosta tu koliko sam ja uspjela shvatiti ovako na prvu, dosta je to onako na sreću, ne može se nikako utjecati baš koliko ćemo zrušiti, ali zabavno je. Sve su to događanja inkluzivnog karaktera od kojih koristi imaju i ostali članovi društva. Prilika je to za senzibiliziranje javnosti o osobama s invaliditetom od kojih se može puno naučiti. Tako su povodom Dana Bijelog štapa u goste pozvali učenike osnovne škole Braće Seljan. Upoznali su ih s radom udruge, educirali o pristupu i komunikaciji s osobama s invaliditetom, pomagalima, sportsko-rekreativnim aktivnostima. Imali su priliku isprobati viseću kuglanu, igrati društvene igre i dobro se zabaviti. Događaju su se pridružili i članovi Akademije borilačkih sportova Excalibur, koji su djeci demonstrirali kako oni rade s osobama s invaliditetom. Pridružili smo se ovoj akciji i događaju kako bi djeci približili zapravo taj neki svijet slijepih, dokazali im da mogu raditi svašta, znači od različitih sportova. Mi konkretno imamo borilačke sportove, znači u našoj akademiji, Combatant Self Defense koncept, znači samoobrana. I evo, naš Mir sad svako malo dolazi kod nas, surađujemo i zapravo na njegovom primjeru vidimo da se i slijepi ljudi mogu baviti ovakvom vrstom sporta.
Uslijedila je još jedna aktivnost usmjerena najmlađima. Promocija slikovnice Udruge slijepih Uska o psima vodičima slijepih osoba Zola i Erik, održana u Dječjem vrtiću Dubovac. Bila je to prilika da Mirsad Bečirović i Danica Rob sa psom vodičem Dartom zajedno s dubovačkim vrtićancima zapjevaju pjesmu Kad si sretan. Kad si sretan, slikovnicu im je pročitala Romije Radočaj Naglić, a najviše oduševljenja izazvao je pas vodič Dart korisnice Danice Rob. Bravo, ja sam Zola, a-a, ja sam Erik, a-a, evo ti šapa. Mi smo labradori, to ti je jedna od brojnih psećih pasmina. Pogledaj nas malo bolje, primjećuješ li nama nešto neobično? Izgledamo kao obični psi na zemlji. Ali mi to nismo, mi smo psi vodiči. Vodič je onaj koji nekoga vodi. Mi vodimo svoje vlasnike jer oni ne vide, slijepi su. Tu je i povezivanje i međusobno osnaživanje s drugim srodnim udrugama. Članovi Udruge slijepih Uska i Udruge osoba s invaliditetom Karlovačke županije tako se sastaju redovito na glazbenim radionicama na kojima razvijaju svoje talente i nove vještine, opuštaju se, druže i dogovaraju buduću suradnju. Surađujemo s tom udrugom od samog osnutka Udruge slijepih Uska kroz razne prezentacije. Zajedno smo uvijek jači ostvarivanje prava za osobe s invaliditetom. Uključujemo se u sve društvene akcije, a ovdje smo napravili jedan iskorak da pokažemo javnosti i zajednici da možemo puno više, ali naravno ako imamo potporu zajednice, asistenata, videćih pratitelja i drugih ljudi koji su uključeni u naš rad, jer jedno su mogućnosti za našu situaciju koja je izuzetno teška jer smo osobe s invaliditetom, treba puno više od same ljudske volje, želje, volontiranje i slično, trebaju nam i sredstva, treba nam maksimalna potpora, treba nam snaga, volja i nekako zajedno ćemo to odraditi.
U organizaciji Udruge slijepih Uska u Gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića i u suradnji s autorom trilogije Peta dimenzija Tomislavom Beronićem predstavljena je zvučna knjiga drugog dijela trilogije Tajanstveni tekton. Bila je to prilika da bend Sjaju tami pokaže što su uvježbali. U sklopu Udruge slijepih Uska djeluje i čitateljski klub Zola, koji su veliki ljubitelji knjiga. To je potvrđeno i ovom prilikom kada su u velikom broju došli na promociju trilogije i zvučne knjige Tomislava Beronića. Spominjala sam u nekoliko navrata i čitateljski klub Zola, koji je iznimno uspješan upravo, evo, zahvaljujući ovim aktivnostima pružanja usluge videćeg pratitelja osobama s invaliditetom, upravo stoga što im se može ponuditi usluga prijevoza i pratnje na samu aktivnost, odlazak na bilo koji kraj u našem gradu, u našoj županiji, od Starog grada Dubovca, Starog grada Ozlja, na Rastoke, u Slunju, u Muzeju Domovinskog rata. Također posjetili smo sve moguće izložbe od Franjevačkog samostana do izložbe u Gradskom muzeju Gledamo dodirom, koja je baš prilagođena za slijepe osobe. Pa mi možemo s ponosom zapravo reći da je Karlovac prednjači u tim stvarima, da su mnoge usluge prilagođene zapravo osobama s invaliditetom. Naravno da uvijek ima prostora za nekakav napredak, za poboljšanje, da možda nisu svi segmenti pristupačnosti zahvaćeni, ali ipak je to jako veliki pomak u odnosu na nekad. Znamo da je ova izložba bila jako posjećena bez obzira što je bila namijenjena osobama sa oštećenjem vida, a vidjeli smo i također danas koliko građana, ali i osoba s invaliditetom, ne samo da je sudjelovalo na samoj promociji, već u samoj kreaciji cijeloga događaja. Oni su se danima pripremali, imali su generalnu probu, jedva su čekali taj nastup i primili su se oduševljenjem, što će za njih jako puno značiti i dati će poticaj ne samo njima u njihovom daljnjem radu i nastojanjima, jer mi nerijetko zaboravljamo da njihovi uspjesi su nešto fantastično, ali mi zaboravljamo koliko je puno, jako puno truda, energije i rada potrebno da bi se postigli samo maleni rezultati, a kamoli ovakvi rezultati koje možemo vidjeti već sada, koji su evidentni u našem gradu i to vide ljudi, svi građani grada Karlovca. Svemu tome doprinosi i uključivanje medija koji aktivnosti osoba s invaliditetom, njihove sposobnosti i angažman predstavljaju široj javnosti. Preko takvih emisija, preko takvih medijskih sadržaja, mi ne samo da doprinosimo vidljivosti, već doprinosimo i senzibilizaciji javnosti za potrebe osoba s invaliditetom, njihovoj uključenosti u život zajednice, prihvaćanje različitosti, suzbijanje diskriminacije, to su pozitivne stvari. I trebamo biti ponosni na to i velika mi je čast zapravo i zadovoljstvo što evo možemo surađivati sa osobama s invaliditetom i što su nam one primjer da se sve može kad se hoće i da granice ne postoje. Ja im se istinski divim, ja sa tim ljudima radim godinama, surađujemo sa, ne samo s osobama sa oštećenjem vida ispred Udruge slijepih Uska, već sa svim tim organizacijama. Rekli ste sami, udruge se ne financiraju kroz sustav. Oni se moraju boriti za svaku kunu kako bi pomogle ljudima jednakima sebi, osobama s invaliditetom, najranjiviju skupini u društvu današnjem. Nebitno je o kojoj se vrsti oštećenja radi, ali tim ljudima treba pomoći. Male geste su lijepe, dobre su i treba ih uvijek podržati, ali trebamo im dati i puno veće stvari, jer oni nama daju toliko puno. Sudjelujući u javnom životu grada Karlovca, oni daju svoj neprikosoveni doprinos cijeloj toj priči o gradu pristupačnosti, o gradu susreta, bilo da se radi o sudjelovanju u danu grada, obilježavanju dana grada Karlovca, rođendana samog grada, bilo da se radi o sudjelovanju na adventu, bilo da se radi o sudjelovanju na danima piva, to su sve veliki događaj od značaja za grad Karlovac kroz koji su uvijek uključene osobe s invaliditetom i one daju svoj doprinos i to je jako pozitivno i od strane grada Karlovca koji se ustavno financira rad Udruge slijepih Uska od samog osnutka, ali od Karlovačke županije možemo biti ponosni što evo predstavnici grada Karlovca i Karlovačke županije sudjeluju gotovo svim događanjima od važnosti za osobe s invaliditetom.
Sve navedene aktivnosti odvijaju se uz uslugu videće pratnje. Videća pratiteljica Nina Skorupan između ostaloga je i instruktorica borilačkih sportova te ronilac druge zvjezdice, pa članovima uske može asistirati i u tim jedinstvenim situacijama. I videći sam pratitelj u udruzi slijepih uska, što bi značilo da pomažem njezinim korisnicima u vidu nekakvih sportsko-rekreativnih natjecanja, vozim ih, pratim ih, asistiram ih ako je potrebno na različitim natjecanjima, vodim ih na treninge, sve ono zapravo što mi koji vidimo radimo, a njima olakšavamo da bi i oni mogli, znači, i sudjelovati u tom nekom društvenom životu, integrirati ih u društvo. Odaziv korisnika je velik jer je i velika potreba za ovom uslugom. Osobe s oštećenjem vida imaju brojne sposobnosti i potrebe koje, zahvaljujući videćoj pratnji, mogu i realizirati te živjeti normalan, ispunjen i dostojanstven život kakav zaslužuju svi ljudi. Se ruke, to što svira, to su ruke. Jutro si zaboravio svoje što je držalo se tam. Udruga slijepih uska također osigurava razvoj i vidljivost socijalnih usluga u zajednici. Djeluje na sprečavanju institucionalizacije korisnika usluge, te posredno rasterećuje članove obitelji koji brinu o osobama s invaliditetom, a kojima je često zbog različitih obveza teško uspostaviti ravnotežu između obiteljskog i poslovnog života. Navedene aktivnosti za cilj imaju povećati socijalnu uključenost i dostupnost socijalnih usluga ciljnoj skupini i onima kojima je to najpotrebnije, potičući njihovo ravnopravno sudjelovanje u društvu. Opći cilj projekta je povećati socijalnu uključenost i unaprijediti kvalitetu života slijepih osoba kroz razvoj usluge videćeg pratitelja. Projekt direktno doprinosi većoj prihvaćenosti usluge videćeg pratitelja, podizanju kvalitete življenja osobama s invaliditetom i članova njihovih obitelji te zapošljavanju, s obzirom na to da su u sklopu ovog projekta zaposlene 4 osobe: voditelj projekta, videći pratitelj, koordinator videćeg pratitelja i medijski stručnjak. Ukupna vrijednost ovog dvogodišnjeg programa, financiranog od Europske unije iz Europskog socijalnog fonda, je 489.520 kuna. Yeah.
Dragi gledatelji, ovime završavamo današnju emisiju i već se okrećemo novim gostima i temama. Do sljedećeg tjedna, lijep pozdrav! I can do what I want. I can be what I want to be.